Nije mala stvar biti prvak Hrvatske, a još je teže to ponoviti 6 puta za redom. Osjećani su bili kompletni u Zagrebu u svim dobnim kategorijama, te ukupno osvojili 7 zlatnih, 8 srebrnih i 6 brončanih odličja. Bilo je to dovoljno za osvajanje 99 bodova. Na drugom mjestu bila je Zagrebačka Mladost s 85 osvojenih bodova. Ove godine smo u svim kategorijama bili u samom vrhu, znači praktički drugi smo u svim kategorijama, znači seniori, juniori, osim u mlađim juniorima, tu smo bili treći. Ono, presudilo je praktički to što smo bili najkompletniji, znači u svim kategorijama uzrasnim smo bi imali u samom vrhu veslače i posade. Uspjeh iktusovaca vrijedan je tim više što su Osječani imali teške uvjete za trening i pripremu po jakoj kiši i vjetru koja je sve natjecatelje pratila i za vrijeme prvenstva. Jednu od najboljih izvedbi imali su članovi seniorskog četverca s kormilarom u kojem su nastupili David Šajn, Ante Janić, Mate Moguš, Vjekoslav Kolobarić i Luka Jurčević. Mi smo bili, eto što je prije navedeno, dosta onako neuveslani. David je došao s priprema, napravili smo 2 treninga, sjeli na Jarunu, no to je odmah činilo se dosta čvrsto, jako i da bi moglo biti brzo. Trka je bila zaista dobra, no mi smo, ja bih rekao, zaista iskusno u drugoj tisući ostvarili svoju prednost i pobjedili. Mene dakako veseli uvijek svaki naslov, svaka pobjeda veseli. Osobito me veseli zato što je ovo Davidu Šajnu malo iznenađujuće. David ima naslove pobjednika svjetskih kupova, pobjednika na U23, ali nije imao naslov državnog prvaka. Sljedeće veliko natjecanje za klub bit će svjetsko prvenstvo u Novom Zelandu u mjesecu studenom, a na kojem će nastupiti David Šajn te Sonja Kešerac i Maja Anić. Članovi Iktusa pozivaju sve građane da posjete tradicionalnu miholjsku regatu koja će se na Dravi u Osijeku održati u nedjelju od 10.30. Riječ je o regati za mlade veslače, ali nastupit će i oni najkvalitetniji.